Gospodin Siniša Leopold, imamo čast imati vas na radio programu Zvuci Hrvatske u Toronto. Dobar dan i dobro nam došli. Srdačan pozdrav svima koji nas slušaju, a poseban pozdrav svim našim Hrvatima u Kanadi. Dolazite na turneju po Kanadi i Americi. Tako je. Recite nam, idući petak već ste u Toronto. Koliko koncerata ćete imati na ovoj turneji? Pa održat ćemo u 6 gradova ukupno na toj turneji 6 koncerata, odnosno turneja počinje u Torontu, to jest u Mississaugi, u prekrasnoj dvorani Living Arts Centra. Onda idemo u Detroit, pa slijedi koncert u Chicagu, Clevelandu, u Pittsburghu i zadnji koncert turneje u New Yorku 6.12. A evo, veseli nas da ovoga puta idemo u susret Božiću, dakle, podsjetit ćemo se prije ovih dana koji su pred nama, prije najljepših dana u godini kad svi slavimo Božić, da ćemo upravo na ovakvoj turneji prisjetiti se puno lijepih, starih hrvatskih tradicijskih pjesama, puno pjesama iz hrvatske glazbene baštine, ali isto tako i onih prelijepih tradicijskih starih božićnih napjeva. Nigdje nema zemlje koja ima toliko lijepih božićnih pjesama kao što imamo mi Hrvati. Gospodin Leopold, s vama dolazi i nekoliko najboljih pjevača, prva garnitura iz Hrvatske, jel da? Pa je, moja želja je, evo, već prije, pa gotovo 3 godine pripremam ovu turneju i pozvali smo u goste drage naše suradnike. Ovoga puta s nama će biti klapa Sveti Juraj Hrvatske ratne mornarice, klapa s kojom mi zapravo najčešće surađujemo. Također prvakinja kazališta komedije u Zagrebu Sandra Bagarić, naša uvažena sopranistica, Džani Stipaniće, kojega pogotovo kanadska publika već dobro pozna, on je također prvak kazališta komedije iz Zagreba, a Krunoslav Slabinac, mogu reći poseban gost, posebno dragi gost, kojeg je publika pogotovo u Americi pa i u Kanadi jako dobro pozna, i upravo je Kičo davno već započeo sa javnim izvođenjem naših božićnih pjesama. A također posebna gošća bit će nam na neki način domaćin Tajči, to je Tatjana Cameron, koja će nam se pridružiti u Kanadi i kasnije ići s nama u Ameriku. Tajči, bravo. Znači to će biti, a ja ne znam koliko će taj koncert onda trajati da oni svi daju, jer mora barem pjevati svaki od sebe. Još, da, ono, ili neki, da, ili neki potpuri nek svaki napravi. Tako je, pa upravo veliki dio koncerta bit će sačinjen ovako od potpurija, a neće biti predugo. Ja mi da će to sve biti u okviru 2 sata i naravno ići ćemo bez pauze i kad krenemo da se zahuktamo, kako bi mi ovdje u Zagrebu rekli, i da svima bude ugodno, i nama koji smo na pozornici i svima onima koji nas slušaju, jer su to sve manje više toliko poznate, prepoznatljive pjesme. Evo sad sam čuo da ste puštali u eter neke pjesma poput Suze za Zagorske brege ili ona poznata a cappella klapska pjesma Mi smo prvaci od Givonija, ili od nekih velikih uspješnica Vice Vukova poput Pismo Čali, Tvoja zemlja. Bit će tu i neka iznenađenja koja ne bi sad htio otkriti našim slušateljima, ili recimo iz najpoznatijeg hrvatskog, najpoznatije operete Male Flora Mi, Daleko me biser mora, ili neka pjesma iz najpoznatijeg hrvatskog filma Tko pjeva zlo ne misli, pjesma Ja ljubim, koju će pjevati Sandra Bagarić, i tako dalje, tako dalje, do naših starih prepoznatljivih napjeva koji će nas pomalo uvoditi u taj božićni štimung, kad ćemo svi zajedno, vjerujem, i sa publikom zapjevati pjesme poput Veseljeti na vješćujem, Tiha noć ili možda američki White Christmas, U sve vrime godišta, Radujte se, Narodi nam se, i tako dalje, i tako dalje. Svako će doći na svoj račun, kak se kaže, i siguran sam da će publika pjevat s nama. Da, ne znam da li ste upoznati da je dvorana Living Arts Centra rasprodana kompletno. Vjerujem da bi se još puno ulaznica prodalo da ih bi bilo. Pa je to dobar znak. Da, to mi je jako drago.
da Gini Valentić mi je javila da je već, da su karte tako reći već sve otišle, ali evo, jako me veseli, jako je dvorana rasprodana, jer mi imamo svoju publiku u Kanadi i baš me posebno veseli taj prvi koncert turneje u Mississagi, gdje ću prije svega vidjeti puno svojih dragih prijatelja. Gospodin Leopold, puno vam hvala na današnjem razgovoru i željno čekamo da, vam, da se vidimo i da vas pozdravimo ovdje u Living Art Centru i sa mnogim našim Hrvatima. Puno hvala vama na ovom razgovoru, poseban pozdrav gospođi Jeleni Vrdoljak i svima onima koje ja već dugi niz godina poznajem kad dolazim na naše seminare tamo u Mississagi, u Ottawi, u Windsoru i drugim gradovima. Lijepi pozdrav svima. Hvala lijepa.